Kupreški radio. Vijesti. Poštovani slušatelji, u današnjim vijestima Kupreškog radija poslušajte. Najava međunarodne konferencije Kupres modernizacija šumarstva u Bosni i Hercegovini. Zbog zakona o sukobu interesa zakazana izvanredna sjednica Vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Nova tučnjava u Mostaru, sukob dvije grupe mlađih osoba u Šantićevoj ulici. Schmidt upozorava na utjecaj Rusije. Ne bih isključio da Dodik dobiva instrukcije direktno iz Moskve. Samo poskupljuje kruh u Bosni i Hercegovini, nikad nije pojeftinio. Organizatori konferencije su Šumsko-gospodarsko društvo Herceg Bosanske šume, d.o.o. Kupres i Hrvatski drvni klaster, dok se značajna podrška organizaciji i sudjelovanje ove godine, kao i prethodnih godina, očekuje od predstavnika drvnog klastera Hercegovina, Gospodarske privredne komore i federacije, kao i od domaćina općine Kupres. Glavni pokrovitelj skupa je Herceg Bosanska županija, a pozivi su upućeni nadležnim državnim institucijama, kao i drugim zainteresiranim subjektima u Bosni i Hercegovini. Također, najavljen je dolazak niza partnera iz sektorskih sudionika s nivoa Europske unije, kao i iz država članica. Cilj skupa je afirmativan pristup sektorskoj tematici, kao i objektivno i ažurno informiranje sudionika i gostiju koji se već tradicionalno na Kupres odazivaju u velikom broju. Jedan od programskih prioriteta odnosi se na mogućnosti financiranja sektora šumarstva i drvne industrije iz fondova Europske unije, kao i usklađivanje politika Europske unije i Bosne i Hercegovine u području šumarstva, te primjena novih tehnologija, odnosno modernizacija svih djelatnosti u lancu šumstvo, prerada, drva. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine održalo je izvanrednu telefonsku sjednicu, a razmatrao se prijedlog zakona o sprječavanju sukoba interesa. Ovaj zakon jedan je od uvjeta za otvaranje pregovora Bosne i Hercegovine sa Europskom unijom, kako su europski zvaničnici više puta naglašavali tijekom diplomatskih posjeta koje su sve učestalije u posljednjem periodu. Ministar vanjskih poslova Elmedin Konaković je u prethodnim danima nakon sastanka s europskim zvaničnicima kazao kako su pregovori u toku, ali nije bilo konačnog ishoda. Mostar je još jednom bio poprište maloljetne delikvencije. Kako Hercegovina Info saznaje iz mjesta događaja, opet je došlo do sukoba golobradih mladića koji se predstavljaju kao pripadnici navijačkih grupa. U prijepodnevnim satima u neposrednoj blizini srednje prometne škole u Šantićevoj ulici sukobile su se dvije grupe mlađih osoba. Iz MUP-a Hercegovačko-neretvanske županije je potvrđeno da je u jutarnjim satima došlo do narušavanja javnog reda i mira tučnjavom u kojoj je sudjelovalo više mlađih osoba. Upućen je poziv policije, a po njihovom dolasku počinitelji su se razbježali. Za sada se u vezu s ovim incidentom može dovesti jedna osoba čiji se identitet utvrđuje, te se poduzimaju daljnje mjere i radnje predviđene zakonom. Kako nam je potvrđeno, u ovom incidentu nije bilo ozlijeđenih. Visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Christian Schmidt upozorio je na sve veći utjecaj Rusije u Bosni i Hercegovini. Osim toga, istaknuo je kako Vladimir Putin ne bi smio imati posljednju riječ kada je riječ o putu Bosne i Hercegovine ka Europskoj uniji. Ne bismo mu trebali dati posljednju odluku o tome ima li Bosna i Hercegovina put, rekao je Schmidt. Dodao je kako je potrebno rješavati probleme, a ne proglašavati ih normalnim. Prema navodima AFP-a, ova izjava dolazi u trenutku kada se nalazi u sukobu s predsjednikom RS-a Miloradom Dodikom, koji je saveznik Kremlja, podsjećajući da se Dodiku sudi zbog nepriznavanja Schmidtovih odluka i Ustavnog suda Bosne i Hercegovine.
Kada je u pitanju gorivo, prilikom rasta cijena sirove nafte dolazi do poskupljenja, ali kada se smanji cijena nafte, desi se i snižavanje cijena goriva. Istina, puno sporije nego kada se povećavaju cijene. Koliko me služi pamćenje, nikada nije došlo do vraćanja cijena kruha i ostalih pekarskih proizvoda nakon što je snižena cijena pšenice, kazao je Marin Bago, predsjednik Udruženja za unapređenje kvalitete življenja Futura. Ekonomski analitičar Zoran Pavlović također se ne sjeća da su cijene pekarskih proizvoda smanjene nakon smanjenja cijene pšenice, odnosno brašna. Slušali ste vijesti Kupreškog radija.